Pogledao sam na sat, ali tako vam nije u Africi, znate. Tamo vam imaju puno vremena, jer nemaju gdje ići gledati dnevnik ili gdje drugdje, pa onda kad dođu na svetu misu, to im je blagdan. I onda si možemo dati vremena na domaćim jezicima. Bili smo ti po nekoliko sati, Evica zna, po nekoliko sati na svetoj misiji i nikad nam nije bilo dosadno. Pa ipak moram tu pogledati, mi smo ovdje drugo podneblje, da ne pretjeram. Ali nemojte vi meni zamjeriti, neću ja skoro doći k vama, pa me morate zapamtiti. Sinoć smo započeli godišnju skupštinu papijskih miskidijeva. Pitaju me što bi to bila godišnja skupština. Ja ti to ne znam što je godišnja skupština, odnosno to znamo. To je jedan godišnji sastanak. Ali zašto papinska, znači vrlo važno, najvažnije, papa, ali misijska. Evo vidite, već u samom nazivu misije bi htjela, su naglašene od pape nešto najvažnije što je u vjeri nas kršćana katolika. Misije. A misije, braćo i sestre, mi dobro znamo što je to otprilike, ali ono što je temeljno, a to je da je netko zaljubljen u Isusa, toliko snažno ga je doživio u svom životu, da u njemu mora pričati, za njega mora svjedočiti, želi da ga drugi upoznaju. Znate kaj, se sjećate onoga iz Biblije, onaj apostol, jedan je došao k njemu, veli, odi, veli, našli smo jednoga, pravi je, on je spasitelj, on je Mesija. I dopela ga je k Isusu. Tako vidite, misionari, oni su vam otišli tamo daleko gdje palme cvatu, zato jer vole Isusa, jer o njemu žele pričati i svjedočiti. I žele druge ljude, da li oni njih dovesti do Isusa, ili ja ću reći ovako, oni Isusa dovode tamo daleko gdje palme cvatu. One prašume, one pustare, ono siromaštvo, braćo i sestre, oni su rekli, Isuse, odi k nam, budemo ti mi pokazali gdje su ti pravi ljudi. I onda Isus ide, dobro, idemo. I onda on dođe tamo i onda se događa čudo, braćo i sestre, da oni koji nikada nisu čuli, ne sa, nikada ni vidjeli bilo kakvog misionara druge boje kože ili sreli kakvog kršćanina njihove boje kože ili iz njihovog naroda, da počnu vjerovati, počnu se diviti Isusu, počnu imati vjeru. Vi ćete reći, braćo i sestre, pa kako vjeru, pa nije to tako samo lako. Ma to vam je najlakše na svijetu, imati vjeru Isusa Krista. Znate što je to? Vjera vam ništa drugo nije nego imitiranje, nasljedovanje Isusa Krista. Zato kad vam misionari pričaju Isusu, oni vam pričaju sve ove priče, ove prispodobe. Oni vam ne mozgaju pred tim ljudima. Mi kažemo obično, to su jednostavni ljudi, pa zato ne filozofiraju o Isusu pred njima. Ali mi idemo u škole ovdje, jel da? Nama treba to nešto, ono, u oblacima. Međutim, nije istina, braći i sestre. Isusa, za Isusa ne treba filozofirati da bi ga se srelo živoga. Za njega ne treba imati ni škole, ni bilo što drugo. Samo neka ima jednog svjedoka koji će reći, dođi, ja ću te dovesti do Isusa, vidjet ćeš da je to pravi, kojemu možeš vjerovati, koji će tebi pomoći riješiti tvoje strahove, riješiti sve ono što tako žarko očekuješ u svojem biću. Braći i sestre, nema toga čovjeka, kakve god bio boje kože, kulture, naobrazbe, bilo u kojoj strani svijeta, koji nema potrebu da živi, da uspije, da bude zdrav, da bude važan, da bude sretan. I dođe Isus i kaže, pogleda ga, dodirneš ga, čuješ ga, ide bolje, ide drugačije, nikad čuo, nikad vidio, a taj Isus je pravi. I daju mu povjerenje. Vjerovati Isusu, dakle, braćo, je imati jedne svjedoke koji će pričati i svjedočiti njegovu ljubav, a onda oni ga dodirnuju o tom svjedočanstvu. Kad naši misionari dođu, pa nisu oni pametniji od nas, ne znaju oni, nili možda svetiji, ali su došli zato jer vjeruju Isusu.
imaju hladu što su Isusovi. A oni ljudi, kad im pričaju, naši misionari, živo, ma dodiruju Isusa, dodiruju ga, vide ga. I onda Isus učinio ono svoje, što je oduvijek činio. On je ozdravljao ljude. On to danas radi, braćo. To nije Bog naše prošlosti samo. On je Bog naše današnjice i On je Bog naše budućnosti. To je Bog kad se uplete u naše živote, želi samo dobro svakome od nas. Čuli smo malo prije kako je to u Svetom Evanđelju navješteno. To što smo mi čuli, tu priču koju je Isus ispričao, to razumijevanje koje mi imamo jedni za druge, pa to nam je Isus rekao. Nemojte mi biti bilo kakvi. Budite onakvi koji ćete imati puno razumijevanja i puno strpljenja za ljude s kojima živite. A ko to prvi mora? To mi svećenici, to mi biskupi, to mi redovnice koji smo posvećeni da budemo njegovi apostoli, da budemo njegovi misionari. Kome to mora? Ma vama, braćo i sestra. Zašto? Jer vi zaslužujete svete biskupe, svete svećenike, svete redovnice. Vi ste narod Božji, a narod Božji mogu voditi samo Božji ljudi. Božji ljudi. Zato vam čestitam nakon svetom i dobrom našem svećeniku, vašem dragom župniku Milanu, koji je dugo godina već kod nas ovdje u našoj župi i koji nas vodi putem svetosti. Hvala vam, dragi prečasni, što ste tako dobri, što volite ove ljude. S njima se družite i njima pomažete. Hvala i našem veličastom Ivici, bio dugo godina misiona u Kamerunu, u Africi. I danas je isto vrijedan i svećenik, gdje god ga Gospodin pozove. Ovdje su vam bili predstavljeni dvojica mojih kolega, koji se brinemo da animiramo, mi to kažemo, duše naših vjernika iz naših biskupija. Večasni Ivan, on je iz Bjelovarske biskupije, večasni Mladen, Don Mladen iz Zadarske nadbiskupije. Mi se trudimo, braći i sestre, da taj dio, tu želju da se Boga navješta, mi pomažemo našim biskupima da naše vjernike oblikujemo, podižemo, hrabrimo. Jer tako dugo dok će ovdje biti živi kršćani, onda će i oni imati budućnost tamo daleko gdje još nikada nije noga jednog svećenika, misionara stala. Zato je važno bdjeti nad vašim dušama, braćo i sestre, dok će biti ovakvi kakvi ste vi, ovaj svijet sigurno će upoznati Isusa. Zato vas molim, nemojte se dati bilo kako i bilo kome, budite uvijek Isusovi. Čuli smo malo prije u prvom čitanju, ali to ti već ide od tamo od nedelje. Onaj Mojsije, znate, on vam je bio kraljević na faraonovom, ono prije, tamo, uz faraona, dakle glavni, ali je otkrio da je druge krvi, da je od naroda Božjega. I nije se pustio samo tako, niti častima, niti pozicijama, nego je uzeo pod ozbiljno da je Božji narod, da je Božji čovjek. Ali što je trebalo? Bio progonjen. Otišao je u pustaru i tamo čuvao stado ovaca. Zamisli jedan ovako visoki položaj, a onda rekli bismo tako nisko. Ali neće Bog zaboraviti svoje nikada. Oni koji se žrtvuju za njega, braćo i sestre, za našega Isusa, ne ostavlja ih nikad zaboravljene tamo negdje u ne znam kakvoj životnoj pustari. I on ga je potražio. U onom gorućem grmu on mu se objavio. Skini svoje sandale, sveto je ovo tlo. Učinio je čovjek tako. I Bog mu je govorio. I šta sad taj čovjek koji prvi put to sve doživljava? Što on govori tome Bogu? O, govorimo, budi milosrdan. Budi milosrdan, Bože naš. Bože moga oca Abrahama. Nemoj nam uzeti za zlo sve što smo bili nevjerni. On zagovara svoj narod. E, Mojsije, novi, što bi rekli, onaj koji je savršen, došao na ovaj svijet da nas zagovara, to je Isus. A koga je poslao? Njegov otac, naš otac. Idi dolje. Idi postani čovjekom. Idi budi zagovornik. Ali ovaj puta savršeni. Ne poput Mojsija i Starog Zavjeta, nego savršen. Što znači savršeno zagovarati ljude na ovom svijetu? Dati život za njih.
i biti im budućnost, otvoriti im put neba. To je Isus napravio. Ma ove grijehe o kojima on govorio u evanđelju, kaže uvijek. Koji grijesi? Braćo, grijesi nas vrijeđaju. Nama zatvaraju put prema nebu. Nama. Ali on kaže, ako ti oprostiš drugima i drugi prihvate to proštenje, vi ste raskinuli okove robovanja i ponovno se otvorili prema nebu. Isus je rekao, uvijek, ali uvijek, učini sve što je do tebe da možeš oprostiti. I da onaj drugi, pa koliko toliko barem zna, ako ga i ne vidiš i ne čuješ više, jer je bio, kaže, grijesi u psalmu, grijesi naše prošlosti, naše djetinjstva, zaboravi gospod. Neke stvari ne možemo riješiti. Nikada se više neće moći vratiti. Jedini koji se može vratiti u našu prošlost je naš Isus. On sve to može. Šalimo ga, braćo. Pustimo ga da tamo ide. Jedini koji može posjetiti danas one s kojima možda više nemamo komunikacije, s kojima se ne slažemo, to je jedini Isus. On je isto tamo s njima. Koji su nas uvrijedili i kojima nikad nismo rekli opraštam ti. A možda su već u grobu. Ili kojima, dakle, koji nama nisu više oprosti, pa su otišli. Jedini koji može s njima, to može Isus. Šalji tvog Isusa tamo. Isuse, reci, imam sve od tebe, ali nema mira. Tamo netko, ili idi tamo, molim te. Osnaži ga, obrati, daj mu, molim te za njega. I on to čini. Jedva čeka da ga zato zamolimo. Vraćam se prema našim misionarima, braćo i sestre. Mi misionari nismo vam ništa posebno. Ovdje sam jednog svećenika zamolio da mi nekaj donese. Daj mladene, gledajte što sad taj svećenik veliki iz Zadra, on ti nosi kamenje okolo mene. Gledaj kakav je to kamen, tu sam ga uzeo u vašem dvorištu. Zašto sam ga zel, braćo i sestre? Vidite ovoga vašega sveca. Ovdje su ga lijepo ga nacrtali, kaže da je bio ružan. Tako je bio grdi, kada ga nisu mogli gledati. Jedva je govorio, mucao, svaka je bilo. Zakaj? Pa s takvim kamenjem su ga zatukli više puta. Čujte, pa ne breš biti lepi da hoćeš. Taman da ideš na ono, puntažu ili ne znam kaj. Ovako dobiš po glavi više puta. Pa veli brodolomi, pa su bičevanja, pa tamnice. Ali kaže, ništa ti to meni nije. Za Isusa, ma sve. Sve ako treba i umrijeti za njega, ja ću to učiniti. Eto ti našega Pavla. Nemojte vi, braću, to jedni na druge. Nemojte se nabacivati kamenjem. Ali on je to dobivao po glavi. Već su ga proglasili mrtvi. I opet ide van. Ne može se zatući Boga u nama. Niti se može zatući Isusa. Isus je Bog života. I oni koji mu vjeruju, ma spremni su dati svoje živote. To su naši misionari, braćo i sestre. Jednostavni, skromni ljudi, ali sveti ljudi. Boži heroji, trubaduri Isusove ljubavi. A ko im pomaže? To ste vi. Ma nije novac, braćo, problem misionara. Što je problem, braćo? Kako bismo mi tim našim svetim ljudima bili najviše od pomoći? Ja ću odmah reći, možda će vam se činiti tako ne baš zanimljivo. Molitva, nećete vjerovati. Ja sam isto tamo, evo Ivica je bio, mi smo bili dolje. Zašto je molitva nama važna? Zato jer molitva vas mijenja prvo. Dok se vi molite, vaše srce, vaša duša, vaše misli streme prema nebu. I vi ste tu koji gledate lice Božje. I preko lica Božjega mi smo svi ujedinjeni, mi dolje u Africi, nek sklopljeni ruku na koljenima, Afrika je oko nas. Nema ti, što bi rekli, bijeloga na kilometre. A tu smo, ali u Isusu ujedinjeni. Osjećaš da ste tu negdje u zraku s nama. Naši anđeli čuvari, naši sveti, naši dobri ljudi iz domovine Hrvatske, vi ste uvijek bili s nama. Tako dugo dok ste vi Boži, onda i mi imamo radost što smo Boži. Naši misionari ne mogu bez nas, jer mi smo zajedništvo svetih, tako nas uči Sveta crkva. A onda, braćo, jedan sveti čovjek koji je bogomoljac,
koji voli Boga, koji ga moli, ma nema toga što neće dati. Ne treba milijune dati od vas, niti vi nemate, ali imaš onu kunicu, ali ju daš s ljubavlju, nema ti većega bogatstva. Misionar koji dobija ovu vašu kunu s ljubavlju, dobiva pravo blago tamo. Koliko puta smo bili svjedoci velikih čudesnih događaja, gdje smo bili, što bi rekli, koji put i gladni i bez pare, što bi rekli, u džep. Ali, braćo i sestre, neće Bog ostaviti svoje. Dok si ti stavljao svoju kunu, ovu kuticu misijsku, nemaš puno, ali daš od srca i misliš tamo. Meni Bog šalje ljude, čudesno. Ni sam ne znam otkuda. I sve se rješava. Kad ne znaš, kad ono zdvajaš i ne znaš što bi, ma kak, Bog rješava, braći i sestre. Samo treba živjeti s ljubavlju. Zato su vam naši misionari. Nema neustrašivi borci za Isusa. Ali kakvi borci? Ne s mačem, ne s kamenjem, nego samo dobrotom, poput Isusa, milosrđem. Nikoga ne sile na bilo što. I nigdje se ne žure da bude tisuće i tisuće kršćana pred njima. Ne, braćo. Oni vam godinama mogu biti bez i jednoga, što bi rekli, u crkvi. Nisu to crkve ako velebne, na čast Bogu. Ma još veće moraju biti, jer Bog je velik. To su male, obične, sa šibom, ono napravljene od kolaca. Ma jedno samo baš da ne tuče sunce u tebe. Ali, braćo i sestre, oni tu mogu propovjedati, što bi rekli, nema živi ljudi, li propovjede anđelima. Zamislite, kad je misiona, počne propovjedati anđelima o Isusu. I anđeli plaću od radosti. Pa nije moguće. Pa sad je takav Isus. A anđeli plaću kad jedan misionar doće svjedočiti za Isusa. Tako to rade. Zato vam, braćo i sestre, veliki hvala što volite vaše misionare. Hvala vašim svećenicima. Dobri mi sve, molite se za sve nas svećenike. Nije lako biti svećenik. Kao što nikome nije lako, ali ja ću reći za nas. Bez vaše molitve, braćo, teško da bi bili Bog za kakvi. Ali s vašom molitvom, kako je odbila mala, od nas ćete učiniti ljude koji su vrijedni ovakvih ljudi kao što ste vi. Svete svećenike. Ono malo što će u sve slabosti koje imaju učiniti, učinit će to s ljubavlju. U ime Božje za svakoga od vas. I njihov skromni, jednostavni život sigurno će biti posvećenje za cijelu vašu zajednicu. Hvala vam, braćo, za vaše veliko srce kojim volite naše misionare. Isus vam to nikada neće zaboraviti. Hvala Isus i Marija, živio Isus.